da bi preživjeli, ljudi moraju jesti i piti, ali zahvaljujući osjetilu okusa ta potreba postaje zadovoljstvo. Okus nastaje preko čudesnog sustava. Taj sustav analizira bjelančevine i one složene molekule i desetke kemijskih spojeva. Osjetilom okusa tijelo odlučuje koja mu je hrana potrebna. Ispitajmo taj neobični sustav i utvrdimo po čemu je on dokaz stvaranja. Postoje tisuće različitih vrsta hrane, ali zahvaljujući izoštrenom osjetilu okusa lako ćemo razlikovati razne okuse. Tajna je u organizaciji koja se doslovce nalazi na vrhu jezika. Svaki komad hrane koju jedemo čini mnoštvo različitih molekula. Jezik analizira složene kemijske strukture tih molekula poput golemog moćnog laboratorija. Kakav je dizajn skriven u našim čudesnim jezicima? Jezik sadrži mnogo živčanih vlakana. Takav dizajn omogućuje jeziku slobodno kretanje u svim smjerovima. Kad pričamo, žvačemo ili gutamo hranu, jezik obavlja važan zadatak. Izlučivanjem žlijezda slinovnica, hrana koju stavljamo u usta postaje meka i vlažna. Poslije odlazi u ždrijelo. Receptori okusa u jeziku pritom neprekidno rade. Stanice receptora okusa smještene su samo u određenim područjima jezika i usta. Skupljaju se u sićušnoj strukturi koja se naziva pupoljak okusa. Ti su pupoljci smješteni između ispupčenja na jeziku zvanih papile. Nalaze se na vrhu i na objema stranama jezika. Jezik ima oko 10.000 tih pupoljaka okusa. Te su brojke važni pokazatelji ravnoteže u stvaranju. Da imamo manje tih pupoljaka okusa, ne bismo imali osjetilo okusa, ili bi bilo ono vrlo slabo. Da ih imamo više od 10.000, hrana bi nam bila ili preslana ili preslatka. Ukratko, sve stanice postoje u idealnom broju. Smještene su na pravom mjestu. Da su smještene drugdje, primjerice na dnu jezika umjesto na njegovom vrhu i stranama, okus bismo osjećali mnogo slabije. Ti podaci podsjećaju na važnu istinu. Bog je sve stvorio savršeno.